Lijepi pozdrav svima, moje ime je Marija Andrijašević i diplomirani sam nutricionist kao i kineziolog. Pričat ćemo danas o dinamičkom i statičkom istezanju koje je jako bitno za sve osobe koje se bave bilo kakvim oblikom fizičke aktivnosti. Koje su razlike između dinamičkog i statičkog strečinga? Dinamički strečing se provodi prije bilo kakve fizičke aktivnosti. Bilo da ste trkač, rekreativac, profesionalni sportaš, da li se bavite plivanjem, gimnastikom, košarkom, nogometom ili bilo kojim oblikom sporta, bitno je tijelo zagrijati na pravilan način. Govorit ćemo o nekoliko osnovnih vježbi koje bi bilo dobro da primijenite zbog toga što dinamičko istezanje priprema, odnosno dinamički stretching priprema naše tijelo na fizičku aktivnost, a nakon završetka fizičke aktivnosti govorit ćemo o statičkom stretchingu. Kod dinamičkog stretchinga provode se vježbe koje su dinamičke, odnosno vježbe u kretanju. Pri tome treba paziti na amplitudu pokreta i na jačinu samoga pokreta. Govora će biti o vježbama koje se primjenjuju prije bilo kakvog oblika trčanja i bilo da se radi o outdoor aktivnosti ili indoor aktivnosti, bitno ih je provoditi. Također je bitno i disanje prilikom izvođenja dinamičkog stretchinga i da li ćemo zagrijavati samo donje ekstremitete ili i gornje i donje ekstremitete. Krenut ćemo lagano sa zasucima. Bilo bi dobro da napravite svaku od vježbi 10 puta. Kako bi prokrvili tkivo, zagrijali zglobove, kako bi zglobovi postali što mobilniji. Nakon zasuka, takozvana mačka ili cat, udah i izdah. Još nekoliko puta. Izvrsna vježba za kralježnicu. Nakon toga ide opružanje suprotne ruke i suprotne noge. Pazimo da nam je kor čvrst i stabilan, mali polučučanj. Opružimo dijagonalno ruku i nogu. Suprotna ruka, suprotna noga. Još nekoliko ponavljanja. Kako bi naši kukovi bili što mobilniji, važno je napraviti vježbu koja se zove koljevka ili kredal. Blagi polučučanj, pribimo za koljeno, za vanjsku stranu stopala i opružimo. Opet pazimo na stabilnost kora, prebacimo ruku tu, otvaramo koljeno što više. Još nekoliko ponavljanja. Hop. Kao što vidite, kretnje se brzo izmjenjuju. Nakon baby kredala ili koljevke, prednoženja. Isto je bitno da kor bude čvrst, stabilan ili jednu za drugom. Poslije toga imamo pogrčenje sa zanoženjem. Nastojimo zadržati koljeno do koljena. Gurnemo kuk prema naprijed. Opa. Pazite na ravnotežu. Stisnu trbuh, kralježnica. Još nekoliko puta. Odlično. Zatim dinamički iskoraci u stranu. Zglobovi postaju sve mobilniji. Još dva. I zadnje. Stavimo petu naprijed sa zamahom. Pustimo da ruka ide točno u amplitudi pokreta koja joj odgovara. Nakon toga malo kardio vježbi sa nekoliko jumping jacksova. 2 i 1.
Potrebno je zagrijati i gornji dio tijela, predručenje i odručenje. Opet pazimo da je kor čvrst i stabilan, da je zdjelica ili pelvis u neutralnoj poziciji. I onda pogrčimo ruke. Zagrijavamo mišiće ramenog pojasa. Pazimo na mobilnost ramenog zgloba. Još 3, 2 i 1. Imamo kombinaciju pogrčenje i uzručenje. Pogrčenje i uzručenje. Još 6 komada. 5, 4, 3, 2 i zadnji. Zatim uzručenje. Stisni čvrsto trbuh, kor je aktivan. Zdjelica u neutralnoj poziciji. Zadnja 3, 2 i 1 i dijagonalno. Još 4, 3, 2 i zadnji. U pretklonu smo, ruke su u predručenju i u odručenju. Predručenje, odručenje. Zadnja 4, zadnja 3, zadnja 2 i zadnji. Tijelo je zagrijano, zglobovi su spremni i možemo započeti sa bilo kojim oblikom fizičke aktivnosti za koju smo sve pripremili.